Fond menadžeri prilikom odabira dionica za portfelj fonda koriste različite pokazatelje. Ja sam Maja, a s Petrom ću danas razgovarati o tome koji su osnovni pokazatelji i kako se primjenjuju. Bog Petre. Bog Maja. Evo, možeš nam za početak reći koji su pokazatelji bitni kod ulaganja u dionice? Pa najpoznatiji je price earnings omjer, to je omjer cijene dionice i zarade od poduzeća po dionici. Što je taj omjer manji, to je bolje za dioničare koji ga kupuju i taj inače omjer je promjenjiv, što možemo vidjeti na grafu S&P 500 indeksa kroz povijest. Na primjeru nekom životnom bilo bi da vam prijatelj ima poduzeće koje zarađiva 100.000 eura godišnje i želite li vi to poduzeće kupiti za 1.000.000 eura, što bi bio price earnings omjer od 10 ili za 10 milijuna eura, što bi bio price earnings od 100. Vjerujem da su gledatelji osim price to earningsa čuli i za price to book. Možeš nam reći koja je razlika između PE-a i PB-a? Price to book omjer je omjer koji prikaziva koliko vrijedi na tržištu vaš kapital. To jest koliko je neko spreman platiti za vaš kapital s obzirom na koliko ste vi kapitala unijeli u kompaniju. Isto za jedan životni primjer možemo navesti ako imate nekretninu koju ste kupili za 100.000 eura i vama je na knjigama ona 100.000 eura. Pojavi se kupac koji je to spreman platiti 200.000 eura, tada je taj u biti omjer duplo veći, točnije 200.000 koliko je neko spreman platiti kroz 100.000 koliko je vama na knjigama i tada price to book iznosi 2. Također imamo jedan graf sa tim omjerom gdje gledatelji mogu vidjeti povijesno kretanje price to book omjera u S&P 500 indeksu. U našim mjesečnim izvještajima prikazuje se i dividend yield, odnosno dividendni prinos. Što nam on pokazuje? Dividend yield pokazuje omjer dividende koju kompanija isplaćuje nekad godišnje, nekad kvartalno i cijene dionice na tržištu. Imamo primjer na grafu Johnson & Johnsona i Tesla, gdje kod Johnson & Johnsona vidite da dioničari dobivaju godišnje oko 3% svake godine, evo zadnjih 5-6 godina koliko je prikazano na grafu, dok Teslini dioničari ne dobivaju ništa, što nije samo po sebi negativno, zato što tvrtke koje ne isplaćuju dividendu većinom reinvestiraju cijelu svoju dobit u poslovanje i na taj način se šire, tako da investitori mogu očekivati veću dobit, veću cijenu dionice u budućnosti. Postoje li pokazatelji koji su bitniji recimo u financijskoj industriji u odnosu na proizvodnu ili neku uslužnu djelatnost? Pa što se tiče price earnings i price to book omjera o kojima smo razgovarali, rekao bih da su oba jako bitna kod svih industrija. Jedno što je potrebno naglasiti da prosjek veličine omjera bilo koji od ta dva pokazatelja nije jednak u svim sektorima. Na primjer, price earnings u tehnološkom sektoru je dosta povijesno viši nego recimo u retail sektoru. I isto se odnosi na price to book ratio. Možeš nam dati još neki primjer kroz recimo usporedbu s nekim od naših fondova? Naravno, evo kao što vidimo na grafu, trenutni price earnings našeg C equity fonda je 14,3, dok je PE indeksa S&P 500 oko 30. Iako jedan od razloga je zato što investitori na američkom tržištu za S&P očekuju puno veće zarade u budućnosti nego na našem regionalnom tržištu, pa su samim time investitori spremni više platiti za takve dionice. Također, na drugom grafu sličnu priča i omjer price to book koji evo pokazuje da naš C equity ima višestruko relativno jeftinije dionice nego one zastupljene u S&P 500 indeksu. Evo još nam za kraj reci, da li vi prilikom upravljanja fondovima donosite odluke na temelju ovih pokazatelja? Pa koristimo ih kao informativni indikator, ali služimo se i nizom složenijih analiza kako bi došli do fair vrijednosti dionica, to jest kompanija. Hvala ti Petre. Ako imate pitanja vezana uz ovu temu ili uz investiranje, slobodno nam se obratite putem našeg maila icam@intercapital.hr. Također, putem naše web stranice u formi 1 na 1 možete dogovoriti i online sastanak. Pratite nas na našim društvenim mrežama, pretplatite se na naš YouTube kanal i do sljedećeg puta lijepi pozdrav!